U manastiru rođenja Svetog Jovana Krstitelja u Jasenovcu obilježen je praznik svetih novomučenika jasenovačkih. Liturgiji i osveštanju slavskog kolača prisustvovali su brojni vjernici iz Hrvatske, Republike Srpske i Srbije. Manifestacije trebalo da prisustvuje i delegacija Pitomaca i Vojske Srbije, ali im je zabranjen ulazak u Hrvatsku. Stradanje, patnja i užas koji su preživjeli jasenovački logoraši, i to samo zato što su bili druge vjere, jedan je od najtežih zločina u istoriji čovječanstva. Srbi iz svih krajeva Hrvatske, Srpske i Srbije odali su poštu nedužno stradalim u ovom monstruoznom sistemu logora smrti. Nekako kao da je to događaj veka za mene, zato što ovdje su postradali naša djeca i ovdje su kosti naših mučenika i u ovom ratu koji je bio 95. u Bljesku veliki broj Srba je s ovog područja nestao. Inače mislim da mi treba da dolazimo ovdje i češće, ne samo jednom godišnje. Mi smo dužni i Jasenovac i sva druga stratišta da pamtimo i da mlade naraštaje podsjećamo, oni moraju o tome da uče. Upravo sjećanje na nevino stradale dužnosti svih nas, poručeno je sa skupa. Mi smo na mjestu najvećeg srpskog stradanja. Ti nevini su ovdje stradali samo zato što su bili Srbi, Jevreji, Romi i antifašisti. Dakle, kultura sjećanja je nešto što mi smatramo prioritetom ovdašnje vlade. Nakon liturgije u Jasenovačkom manastiru rođenja Svetog Jovana Krstitelja, na grobnoj humci kod kamenog cvijeta u spomen području Jasenovac osvještan je i slavski kolač i žito. Jasenovac je mjesto koje treba da nas okuplja, u koje treba da se dolazi, kao što dolazimo u hram, jer je ovo jedinstveni hram podignut kao što su u drevna vremena prvi hramovi hrišćanski bili podignuti na grobovima mučenika. Obilježavanje praznika svetih novomučenika jasenovačkih bila je prilika i za okupljanje malobrojnih Srba povratnika u zapadnu Slavoniju. Težak je život zato što nema posla. To je iz tog razloga i mladi se ne vraćaju i jednako tako i stambeno zbrinjavanje. Još uvijek ima ljudi koji nisu stambeno zbrinuti. Mi smo zadovoljni da nema nekih većih incidenata i da narod može mirno živjeti. Svakako društvena klima nije najbolja, nije najpovoljnija. Manifestaciji u Jasenovcu trebalo je da prisustvuje i delegacija Pitomaca i Vojske Srbije, ali su oni zadržani na prelazu Batrovci-Bajakovo. Navodno nisu imali odgovarajuću dokumentaciju kojom bi pravdali boravak. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da Hrvati ne žele da se sjećaju svoje prošlosti i onoga što se događalo u Drugom svjetskom ratu. Oštri je bio ministar odbrane Aleksandar Vulin, rekavši da bi Hrvatska trebalo da se izvini i da od sljedbenika ustaške politike Ante Pavelića ne može da se očekuje da budu zadovoljni što srpski narod obilježava dan svog stradanja. Kakva je to poruka? Ne znam da li će svijet ćutati na ovo. Vjerojatno hoće, ali Srbi ne bi smjeli da ćute. Vojska Srbije će nastaviti da se sjeća. Uvijek ćemo obilježavati jasenovačku tragediju i ovo je sramota za Hrvatsku, a ne za nas. Vulin je naglasio da je kao čovjek zgađen, a kao antifašista poražen, te dodao da 74 godine nakon završetka Drugog svjetskog rata u Europi postoji zemlja koja još nije u stanju da napusti ustašku praksu i ideologiju.